U aktuelnostima televizije Visoko za kišni 12. februar možete pogledati. Projekat vodosnabdjevanja, odvođenje otpadnih voda, ali i zaštita izvorišta te raspodjela budžetskih sredstava za ove svrhe bila tema sastanka opštinskih predstavnika sa resornim kantonalnim ministrom. Visočani dokazali svoju humanost. Sutra počinje liječenje Indire Ahmetspahić u Sarajevu. Čelnici kantonalne policije sa načelnicima policijskih uprava analizirali urađeno u prethodnom periodu i planirali naredne poteze. 1 milijarda ustaje naziv je svjetske kampanje kojom se plesom šalje poruka protiv nasilja nad ženama, a plesat će se i u Visokom. Iz sporta. U petak tradicionalna manifestacija proglašenja najboljih u visočkom sportu za 2012. godinu. Vrijeme sutra, kao i danas, oblačno sa kišom. Gledajte aktuelnosti. Ministar za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Zeničko-dobojskog kantona Bojan Bošnjak sa saradnicima održao je sastanak sa predstavnicima općina Zeničko-dobojskog kantona na kojem se razgovaralo o utrošku sredstava iz vodnih naknada za tekuću godinu, načinu kandidiranja i odabira projekata od općinskog interesa. Posebna pažnja je posvećena obavezi planiranja aktivnosti i mjera i strategije upravljanja vodama Federacije BiH, te istaknuta potreba da se, pored projekata vodosnabdjevanja i odvođenja otpadnih voda, razmotre ulaganja u preventivne mjere odbrane od poplava, a po preporuci Ureda za reviziju institucija Federacije. Načelnici i predstavnici općina su upoznati sa obavezama zaštite izvorišta koja se koriste za javno vodosnabdjevanje. U ovogodišnjem budžetu Zeničko-dobojskog kantona za ove namjene planirano je 6 miliona maraka, koje će biti utrošene prvenstveno za ugovorene, a nerealizirane projekte iz prošle godine, za projekte od interesa za Zeničko-dobojski kanton i za projekte od općinskog značaja. Tokom susreta u sjedištu Zeničko-dobojskog kantona data je kraća analiza realiziranih projekata iz programa utroška sredstava iz vodnih naknada za 2012. godinu, vrijednosti preko 2,5 miliona maraka. Iznesen je predlog mjera za efikasniju realizaciju planiranih projekata u tekućoj godini sa posebnim naglaskom na ulogu i odgovornost općina u planiranju i realizaciji predloženih projekata u smislu blagovremene pripreme urbanističko-tehničke dokumentacije i rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Dosljedne primjene zakonskih i podzakonskih odredaba Zakona o javnim nabavkama, Zakona o građenju Zeničko-dobojskog kantona, Zakona o vodama i podzakonskih akata Zakona o vodama. U vremenu u kojem živimo, nažalost, često slušamo o pokretanju akcija za prikupljanje sredstava za liječenje u velikom broju slučajeva mladih ljudi. Od prošle sedmice Visočani su se borili i izborili da sugrađanki Indiri Ahmetspahić obezbijede sredstva za kupovinu neophodnog lijeka. Uspjeli smo svi zajedno, pokazali i dokazali humanost. Indira je danas bila na posljednjim neophodnim pretragama koje će omogućiti početak terapije od sutra u Sarajevu. Sad smo, evo, prije koji minut sam ovdje došao iz Zenice, načinili smo posljednje pripreme internističke, jer je interna medicina posljednja stavlja paraf na ovaj tip liječenja. Ono što trebam naglasiti jeste da naša Indira sutra će da legne na onkologiju kliničkog centra oko 11 sati, kako je doktorca Kazić kazala. Što ćemo prethodno gore napraviti kako bi bili sigurni da će valjan organizam podnijeti lijek, ponovit ćemo laboratoriju kako bi potvrdili njeno zdravstveno stanje da može isto iznijeti. Rekao smo u uvodu da su Visočani u ovoj akciji pokazali i dokazali svoju humanost. Ovih dana je bilo čast biti Visočanin, zadovoljstvo biti Visočanin sa toplim pozdravom, sa toplom riječi podrške, zahvale, ako ništa više. A Boga mi, moram se zahvaliti
građanima općine Visoko na skupljenom impozantnom iznosu od okopa i preko 9.000 maraka koje je na računu, tako da možemo sa garancijom izmiriti prema dobavljaču lijek, odnosno nastaviti dalje. U svemu ovome raduje i činjenica da je Indirino zdravstveno stanje trenutno zadovoljavajuće. Indirina psihofizička kondicija je još na zadovoljavajućem nivou. Svaki dan joj treba podrške kako do sad što smo joj pružali financijske, tako od danas pa kad gore legne imat će stručno održavanje psihofizičke kondicije uz terapeute, psihijatre, psihologe i ostale subspecijalnosti koje će biti uključene u njeno liječenje. Prvi rezultati djelovanja lijekova koji su Indiri bili neophodni znaće se vrlo brzo. Ja očekujem kako lično, a i u dogovoru sa kolegicom, doktorcom Kazić, Nađom, onkologom, radioterapeutom, subspecijalistom, onkologom, očekuje se nakon drugog ciklusa, odnosno prvi ciklus je od 600 mg koji treba primiti, drugi ciklus je od 400 mg, očekuje se prva laboratorijska ekspertiza koja će pokazati, nadam se, kao poboljšanje zdravstvenog stanja naše sugrađanke. Vremenski period je najdalje 7 do 10 dana. U nedjelju će se održati humanitarni koncert za Indire u diskoteci Kampari. Koncert počinje u 19 sati uz učešće eminentnih imena bosansko-hercegovačke estrade. Ulaznice možete kupiti na trafici u Donjem Moštru, restoranu Bosna, na Sebilju, u samoposluzi Mahir, u diskoteci Kampari, a sve kod akreditovanih volontera. Jučer je u prostorijama uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona policijski komesar Fahrudin Bečirović sa načelnicima sektora uniformisane policije i sektora kriminalističke policije uprave policije MUP-a Zedo kantona, kao i načelnicima policijskih uprava na području Ministarstva unutrašnjih poslova Zedo kantona održao radni sastanak na kojem je u skladu sa utvrđenim dnevnim redom u okviru prve tačke analiziran izvještaj o radu uprave policije i stanju bezbjednosti na području Zeničko-dobojskog kantona za 2012. godinu, dok je u okviru druge tačke dnevnog reda vršena analiza aktivnosti koje se poduzimaju i koje će se poduzimati u narednom periodu sa ciljem primjene i postupanja po akcijnom planu za tekuću godinu. U kontekstu diskusija koje su vođene u okviru utvrđenih tački dnevnog reda, načelnici sektora, načelnici policijskih uprava te šefovi organizacionih jedinica su iznijeli kratak osvrt o poduzetim aktivnostima i rezultatima ostvarenim na nivou organizacionih jedinica kojim rukovode, sa posebnim akcentom na aktivnosti koje se poduzimaju u skladu sa usvojenim i aktualnim akcionim planom uprave policije za tekuću godinu. U nastavku je razgovarano o unapređenju i nastavljanju aktivnosti koje se poduzimaju na suzbijanju vršenja krivičnih djela iz nadležnosti uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zedo kantona, te hvatanju i procesuiranju izvršilaca istih. Također je razgovarano o načinima poboljšanja saradnje sa drugim policijskim agencijama, agencijama za provođenje zakona, lokalnim zajednicama te drugim institucijama i subjektima kako bi se postigao što veći nivo profesionalizma i efikasnosti u radu i postupanju policijskih službenika i odsjeka koji funkcionišu u okviru uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona. Nakon diskusija, izvršenih analiza, izvještaja i postignutih rezultata, doneseni su i određeni zaključci, prvenstveno u kontekstu aktivnosti koje će se poduzimati u narednom periodu sa ciljem poboljšanja stanja bezbjednosti na području iz nadležnosti uprave policije MUP-a Zedo kantona, kaže se u pristiglom saopštenju za javnost iz ureda policijskog komesara Zedo kantona. Jedna milijarda ustaje naziv je svjetske kampanje kojom se plesom šalje poruka protiv nasilja nad ženama, djevojkama i djevojčicama. Visoko je jedan od gradova koji se priključio ovoj kampanji.
Ono što je karakterično za ovaj događaj, odnosno svjetsku kampanju, jeste da se prvi put ide plesom, znači plesom protiv nasilja nad ženama, djevojkama i djevojčicama. Naravno i visoko uzelo učešća u svjetskoj kampanji, gdje je preko 13.000 nevladnih organizacija, neformalnih grupa, običnih građana, jel, pokrenulo akciju koja će učestvovati 14.2. tačno u 2 sata na svim trgovima u svim gradovima. Moram reći da Udruženje Damara omladine zajedno sa Asocijacijom srednjoškolaca, lokalnim timom Visoko i omladinskom novinskom organizacijom je pokrenulo ovaj događaj. Međutim, u međuvremenu se nama priključili kulturno-umjetničko društvo, Udruženje Budi mi prijatelj, Udruženje Mladi ljubitelja scenske umjetnosti, Konfero, Eko Viking, zatim imamo tim Najboljih 7, Udruženje Mozaik, Žene iz Gračanice, tako da stvarno skoro pa cijeli nevladin sektor će plesati 14.2. na platou ispred hotela Centar u 14 sati. Ovom prilikom, evo, mi pozivamo svi da nam se priključe 14.2. u 2 sata da zajedno s nama plešu protiv nasilja. Koreografija nije obavezna, znači možete plesati kako želite. Oni koji su spriječeni poslom ili nekim drugim obavezama, neka plešu u svojim uredima i fotografiju nam pošalju kao znak protesta protiv nasilja. Pored Visokog, plesat će se i u Mostaru, Banjoj Luci, Travniku, Turbetu, Brčkom, Doboju, Tuzli, Zenici, Jablanici i drugim gradovima. Dakle, u četvrtak u 14 sati svi pošaljimo poruku protiv nasilja nad ženama. U prostorijama Sportskog saveza općine Visoko sinoć je održana sjednica upravnog odbora saveza na kojoj su tačno definisani detalji završene manifestacije proglašenja najboljih u visočkom sportu za 2012. godinu. Proglasit će se najbolji sportista, sportistkinja, sportski radnik u validnom i invalidnom sportu, najuspješniji junior, juniorka, juniorska ekipa, seniorska ekipa, trener, sportska nada, a bit će dodijeljene i specijalne nagrade. Također, bit će tu i nagrada za životno djelo. Iz Sportskog saveza općine Visoko su odaslali pozivnice klubovima i sportskim radnicima da posjete diskoteku Puls u petak 15. februara sa početkom 18 sati, kada će se obaviti ceremonija proglašenja najboljih sportista i sportskih radnika općine Visoko za 2012. godinu. Pored dodjele priznanja, treba reći da će za muzički dio programa biti zaduženi članovi Kulturno-umjetničkog društva Visoko, koji će te večere izvesti jedan dio svoga raskošnog repertoara. Kao i obično, medijski pokrovitelj manifestacije izbora najboljih je Radio Televizija Visoko, koja će u integralnom snimku prenijeti gledateljima dešavanja iz diskoteke Puls. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje oblačno vrijeme sa kišom, na planinama i u sjeverozapadnoj Bosni sa snijegom. Obilnije padavine u južnim i jugozapadnim područjima, gdje je mjestimično moguća i grmljavina. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura od -2 do 4 na jugu do 10, a dnevna od 0 do 8 na jugu do 12 stepeni Celzijusa. U Visokom oblačno vrijeme sa kišom, u noći sa srijede na četvrtak očekuje se da kiša pređe u snijeg. Jutarnja temperatura oko 3, a dnevna oko 7 stepeni Celzijusa.